2 decenije kasnije našli su se za istim stolom. Neuništiva vatrena desetka Luka Modrić, otvoreno o svemu sa svojim nekadašnjim selektorom Slavenom Bilićem. Nisu idealni uvjeti ili najlakši uvjeti, oni nisu najbolji uvjeti. Imali smo ogromnu zahvalnost prema vama i htjeli smo vam to vratiti. Kad bi moj osjećaj bio, kad bi na primjer neku ili lošiju utakmicu ili kad ne bi, imaš osjećaj kao da smo vas izdali. Dolazi do jednog momenta koji bi ja htio isto malo razjasniti, Hajduk. Najtrofejniji igrač najboljeg kluba Real Madrida i jedini je s ovih prostora uspio osvojiti zlatnu loptu, i to u eri Lea Messija i Cristiana Ronalda. Napiši šta želiš ostvariti, s čim bi se zadovoljio. Ne da ne bi, bilo bi me strah napisati ovo sve što sam ostvario. Iako je jedan od najboljih sportista svih vremena i u 5. deceniji života, dječačkom željom neumorno nastavlja loviti trofeje. Htio sam da budu ponosni na mene. Jedinstveni intervju koji se ne propušta, neuspjeh prvaka, specijal sa Slavenom Bilićem. Prvi dio razgovora s Lukom Modrićem gledajte u ponedjeljak u 20 sati na Areni Sport 1.